Prvo, ja bi se vas sve skupa lijepo pozdravio. Zahvalio bi se našim današnjim gostiteljima, Studiju 7 i Udruzi Glas životinja. Mori se već puno toga rekao, bitnih stvari. Možda bi na početku ispričao samo kako sam ja to kao dječak doživljavao, zašto vidim i mogu potvrditi da je sve što je bilo prikazano istina, te komasacije i zašto je došlo uopšte do tog nepravilnog napretka. Iako sam baš danas kad sam se vozio još čuo jednog ekonomistu kako je rekao da je taj napredak pravilan i da čovečanstvo mora ići u tom smjeru. Ja sam baš suprotnog mišljenja, mislim da je napredak moguć, ali ne na račun ljudi, na račun životinja, ili pretjeranog iskorištavanja majke zemlje. Znači, ja kao dječak dolazim iz takve poljoprivredne, konvencionalne obitelji i kao dječak sam imao zadatak uvijek pasti krave. To se sjećam da smo imali na početku jednu kravu i kad smo igrali tam nogomet na paši, kad smo zažejali, smo otišli u bližnji jarak i napili se vode i dalje. Ne, tak je to bilo dobrih 30 godina unazad. Šta se onda događalo? Onda se događalo da nismo ostali kod jedne krave i kod dvije svinje, nego je došlo do dvije, tri, četiri i do 15 do 20 svinja. A površine su ostale iste. To znači da je nešto trebalo se promijeniti i to jako promijeniti da smo mi mogli na istim površinama nahraniti toliko više životinja. I zašto je do toga došlo? Zbog toga jer se naš način prehrane brzo mijenjao. Znači nije više kako mi je baka pričala meso bilo jedanput na tjedan ili za veće praznike, kako je to bilo nekad, nego je meso moralo biti na stolu svaki dan i to više puta. E, zbog toga je došlo do toga da smo imali više životinja, trebalo je više puta imati koline i prodavali životinje da se nahrane, mislim da se proizvede dovoljno mesa za te velike gradove. I ja, dogodilo se onda to da već zemlja nije mogla toliko dati hrane za te, za više životinja i tu je onda vidjela veliku korist. Zapravo su vjerojatno to bili sve dogovori sa kemijskom industrijom, da smo onda po tim poljima počeli bacati umjetna gnojiva i to tone i tone, svake godine više tona i otrovi i sve se to onda otplakivalo u taj potok i za 10 godina ja više iz tog potoka nisam mogao piti. I tam negdje oko 20. godine sam ja počeo razmišljati aktivno o time šta će se dogoditi možda za 20-ak, 30-ak godina ako ćemo ići takvim tempom dalje zagađivanja i to masovno stočarstvo još širiti. Ja došao sam do zaključka da nećemo imati šta zapustiti našoj djeci ili sljedećim generacijama. Zato sam se odlučio već onda da ne želim ići u tom smjeru, znači neću slijediti tim tradicijama koje su mnoge za mene neistinite, čak lažne, neke slabe, da ću ići svojim smjerom, da ću se informirati i pokušati dobiti odgovor na sva svoja mladenačka pitanja kojih je uistinu bilo puno. I tako sam došao do nekih informacija prvo o ekološkoj proizvodnji, ali kako sam već danas za televiziju rekao, nije mi tam bio odgovor šta sa životinjama. I onda sam tražio dalje, došao do informacije
o jednim poljoprivrednicima negdje u sredini Njemačke koji imaju više 100 hektara i znaju obrađivati polja bez kemije, bez otrova i bez stajskih gnojiva i te štetne gnojnice koje smo danas vidjeli. Ja sam se odlučio da idem to pogledat, da provjerim, jer nekako pa sam imao iskustva da je dobro, to vrijedi i za današnje vrijeme, stvari provjeriti. Ne sve na slijepo vjerovati, jer danas ima puno skupina i pojedinaca koje žele nas nekako primamiti za svoju korist ili nešto slično, ali da nekako kradu materijalno, financijsku ili duhovnu energiju od nas. Tako da sam ja već s tih iskustava se odlučio, idem provjeriti, da postavim pitanje tim poljoprivrednicima, da mi daju odgovore i da vidim konkretno kako to funkcionira. Oduševljenje je bilo veliko. Mogu reći da u tim 20 godinama sam dobio sve odgovore na svoja pitanja i da sam uistinu se veselim toga da sam smio upoznati miroljubivu zemljoradnju i što je najbitnije da sam smio upoznati taj projekat internacionalne Gabrijeline zaklade, na početku samo Gabrijeline zaklade, ali prije godinu dana se to sve više širi po cijelom svijetu, tako da to nazivamo internacionalna Gabrijeline zaklada. Sigurno najbolji projekat na planeti Zemlji za dobro životinja, prirode i ljudi. Znači, glavna ideja Gabrijeline zaklade je napraviti prostor u vanjštini, znači u materijalnom, gdje životinje i biljke opet mogu živjeti u miru, bez da bi se bojale čovjeka, nasilnog čovjeka, koji će ih proganjati od možda baš kod ručka, ili da će ih na kraju možda čak ubiti i pojesti. Znači, to je taj jedan od glavnih ideja. Bitno je još to da internacionalna Gabrijelina zaklada želi nekako povratiti štetu koju je čovječanstvo napravilo posebno životinskom svijetu, dakako i svijetu biljaka. Vjerovatno budete se i vi složili da životinje nisu od uvijek živjele u tim getima, u tim, ja bih rekao, čak zatvorima koje smo sad mi napravili za njih, nego da su prije tisućljeća unatrag živjele u prirodi i da smo se tamo smjeli susretati s njima dok smo još, kako je već Moris rekao, slijedili ono kaj nam je stvarnik preporučio. Hranite se s time što vam daje šume, polja i livade. Ali čovjek nije bio zadovoljen. Ako smo iskreni, vjerojatno bomo sami došli do zaključka da uvijek težimo nešto novo. Ako imamo pune stolove i možda i vegetarijanske hrane, još uvijek bi htjeli neke nove recepte i tako. Tako da je sigurno, ja sam siguran, bilo to glavni razlog da nismo bili zadovoljni s time, nego smo željeli nešto više, željeli smo korist od životinja, takvu ili onakvu, željeli smo da nam postanu hrana. I zbog toga imamo danas to što imamo, umjetnim oplođivanjem 45 milijardi životinja pokoljemo godišnje, to su potoci krvi, za koje moramo biti svjesni ćemo odgovarati, jer to je zakon svemira, što sijemo, to žanjemo.